Hrvatska slavi dan državnosti, zastave vijore na Stradunu, građani i posjetitelji uživaju u blagdanskom ozračju. Zaiskrilo između grada i društva za zaštitu životinja, gradonačelnik Franković tvrdi kako se s volonterima ne može komunicirati. Anici Sambrajlo sve je predstava za javnost. Kazalište Marina Držića ponovno traži ravnatelja, u sezoni za nama odigrani brojni premijerni naslovi. Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji, vi pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. Danas slavimo Dan državnosti. Riječ je o državnom blagdanu koji označava povijesni trenutak kada je Hrvatski sabor donio ustavnu odluku o samostalnosti i suverenosti Republike Hrvatske. Ekipa Dubrovačke televizije provjerila je kako građani provode današnji dan. Državni je blagdan, poslovna zona ne vrvi ljudima kao inače. Neki odmaraju, a neki ipak rade. Odlično. Kad je sunce, ja sam vam dobro, kao svi penzioneri. Kiša loše, bezobna i državnost i sabora. Svejedno su mi svi praznici. Svejedno, ma kakvi, dobro, odlično. Odlično, moja senjorina. Hvala vam na tomu što ste mu uzeli za anketara. Radno, jer se radim sa apartmanima, pa... Znači sezone? Ja općenito vanju turizmu. Nema nedjelje, nema praznika, tako to uvijek. Vezano za apartmane, radio sam po hotelima i to nedjelja praznik, ko vas pita? Evo, danas sam odlučio otići na Lokrom, malo se okupati, a popodne idem na posao. A mislim, s obzirom da radim na državne blagdane i kao i ostalo, koji vi iz medija, drugi, nemam neku razliku. Ili radim, ili ne radim. Baš je odmorica, ja. Doma objed, utakmice, svjetsko prvenstvo, ja, popodne kupanje, porporela i to je to. I dućani rade. Na Stradunu je pak vidljiva promjena i zastavice se vijore. Yes, there are many more people in the city. Vidim više ljudi na Stradunu i zastavice. Jako je lijepo. Dolazim iz Francuske, uživam, prekrasno je i jednostavno fantastično. Nisam primijetio neku razliku, tek smo izašli iz apartmana. Na odmoru smo, uživamo, ići ćemo u staru gradsku jezgru, cavtati na vožnim brodom. Datum obilježavanja ovog blagdana do 2001. bio je 30. svibnja, dan kada je konstituiran višestranački sabor 1990. pa i danas postoje prijepori koji je datum prikladniji. Kako bi se što svečanije proslavio Dan državnosti, Dubrovačko-neretvanska županija i ove je godine gradovima i općinama poklonila po 12 zastava. Kako je istaknuo župan Nikola Dobroslavić, to je duga tradicija koja će biti nastavljena bez obzira bio naš najveći državni blagdan 25. lipnja ili se obilježavanje vratilo na 30. svibnja, što bi, kako on tvrdi, bilo primjerenije. Na prošloj sjednici gradskog vijeća gradonačelnik Mato Franković prozvao je volontere društva za zaštitu životinja. Provjerili smo kakvi su odnosi grada i društva te što se događa s projektom azila oko kojeg se već godinama lome koplja. Nakon vijećničkog pitanja o projektu azila, gradonačelnik Mato Franković istaknuo je kako su odnosi grada i društva za zaštitu životinja loši te kako se s volonterima ne može komunicirati. Ja ne vidim razloga za tu razinu tenzija i činjenice da oni konstantno pišu međunarodnim udrugama, međunarodnim organizacijama i na taj način blate svoj vlastiti grad. Kažu da je grad Dubrovnik neprijateljski grad prema životinjama. To nije istina. Mi činimo svoj maksimum u okviru zakonskih normi onoliko koliko uistinu možemo. Percepcija odnosa nije ništa bolja ni s druge strane. Ne razumijem stvarno što je gradonačelnik s tim htio reći. Jako je teško inače razumjeti njega i doći do informacija. S obzirom da smo se mi kao društvo zaštite životinja naručili kod gradonačelnika 22.1. Nismo uspjeli doći na red, pretpostavljam da ima jako puno posla. Pokušali smo prije desetak dana to ponovo učiniti. Evo, nije nam još uspjelo. Ne znam iz kojih razloga gradonačelnik uopće misli da je odnos loš. Već godinama koplja se lome oko gradnje azila, a Franković najavljuje kako će ovaj dubrovački biti najbolji u Hrvatskoj. Puni maksimum ćemo postići u onom trenutku u kojem ćemo otvoriti izgrađeni azil za životinje koji će, kao što sam rekao, biti po najmodernijim
normama, mjerilima i sigurno najbolji i najkvalitetniji u Republici Hrvatskoj. Najviše pažnje privukla je izjava gradonačelnika kako strahuje da nakon izgradnje azila određene osobe neće dati životinje. Ja na sve ove njegove izjave prvo mislim da koristi poziciju moći na određen način da zastraši kako volontere, tako i da diskreditira društvo. Ukoliko gradonačelnik, evo ja mu želim vjerovati, stvarno mu želim vjerovati, mi smo zaista željni partnerskog odnosa. I zato ga i ovim putem pozivam da nas ugosti ili da dođe ovdje, možda još i bolje, pa da porazgovaramo ko ljudi. Hoće li životinje sa Žarkovice se prepustiti u taj novi azil? To je pitanje koje ja postavljam i danas, koje ću postavljati sutra, a ja se uistinu bojim toga. Hoće li i onda se izmisliti neki novi problem? Vidit ćemo. Vrijeme će brzo prolazi, azil će se brzo izgraditi, a onda ćemo svi biti svjedoci pozitivnog ili negativnog feedbacka. Gradnja azila zaista je bitan projekt za Dubrovnik. Natječaj za kupnju zemljišta je raspisan, a skoroj realizaciji nadaju se i u gradskoj upravi i u Društvu za zaštitu životinja. Ostaje za vidjeti kako će se odnosi razvijati u budućnosti. Danas se obilježava i Svjetski dan pomoraca, čime se želi ukazati na brojne probleme s kojima se pomorci suočavaju. O svemu više donosimo u kratkome informativnom bloku vijesti. U suradnji s Udrugom za promicanje prirodnih znanosti Dubrovnik, Zaklada Kaboga Stiftung raspisuje natječaj za dodjelu 2 stipendije za studente koji u akademskoj godini 2018-2019 upišu fakultet iz prirodnih, tehničkih i biotehničkih znanosti kao i područja biomedicine i zdravstva. Zbog jedinstvenog truda kojeg pomorci svakodnevno ulažu u razvoj međunarodne pomorske trgovine i svjetske ekonomije, države članice Međunarodne pomorske organizacije 2010. su odlučile 25. lipnja proglasiti Svjetskim danom pomoraca. Obilježavanjem ovoga dana nastoji se upoznati javnost s problemima s kojima se pomorci svakodnevno bore, poput kriminalizacije, piratstva, neprepoznavanja u nacionalnom zakonodavstvu i slično. U sklopu jubilarnog petog izdanja festivala Midsummer Scene sutra će u Palači Sponza s početkom u 21.30 premijerno biti izvedena Šekspirova monodrama Henrik V. Čovjek i vladar. Bogat program festivala za sutra najavljuje i koncert Dubrovačkog simfonijskog orkestra koji će se održati s početkom u 21.30 u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik uz dirigenta Marka Tardua i soliste Andreju Marić i Đanija Stipaničeva. Sutra od 21.45 ne propustite biti uz Dubrovačku televiziju i emisiju Dubrovačke Saloče u kojoj je gostovala glumica kazališta Marina Držića, Mirej Stanić. Sve ove, ali i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Iako se kazališna sezona privodi kraju, i dalje nije izabran novi ravnatelj ili ravnateljica ove Dubrovačke kulturne ustanove. O natječaju, ali i o sezoni za nama, razgovarali smo sa Žarkom Dragojevićem, glasnogovornikom kazališta Marina Držića. Nakon što je Lidija Crnčević povukla svoju kandidaturu za ravnateljicu, kazalište Marina Držića objavilo je novi natječaj za funkciju čelne osobe kazališta. Svi zainteresirani mogu se prijaviti. Natječaj je objavljen na našim web stranicama www.kmd.hr. Mogu pronaći sve uvjete. Pa evo, naravno, riječ je o tome da će najboljeg kandidata predložiti kazališno vijeće, kazališta Marina Držića, potom gradsko vijeće to mora imenovati. Tako proces je još uvijek u tijeku. Novi ravnatelj ili ravnateljica imenovat će se na 4 godine, a u posljednjoj sezoni ravnatelja Ante Vlahinića bilo je brojnih uspješnih premijera. Počeli smo sa Predstavom na terapiji, režija Neni Del Mestre prema tekstu Matijasa Del Federica, potom smo na male sceni imali U Furestoj smo zemlji, autora i redatelja Matka Sršana, zaključili smo kalendarsku 2017. godinu sa tekstom Marina Držića Pjerin u režiji Ozrena Prohića, a potom u 2018. igrao se Pirandello u režiji mlade redateljice Marine Pejnović, potom tekst autorice i redateljice Sržane Šimunović na maloj sceni, glumice druge kategorije. Bilo je i nekoliko koprodukcija. Jedna od njih je bila Kopelija u suradnji sa baletnim odjelom umjetničke škole Luke Srkočevića. Također smo imali sa HNK Mostarom i ta izvedba je već odigrana u Mostaru. Logor Ilijada u režiji Ivana Lea Lema. Svoja jesenska premijera će biti u kazalištu. I za sami kraj smo imali suradnju koprodukciju sa dramskim studijom Porporela, Hostel Jugo, autora i redatelja Edija Jertica.
Za početak sljedeće kazališne sezone već se priprema nova premijera. Riječ je o tekstu Pikova dama. Dragi ruski kolega Denis Azarov je ponovno u gradu. Njega vjerujem naša publika pamti po odličnoj krimi komediji Švedska šibica. Ponovno nam je u naslovnoj ulozi Romano Nikolić, mladi nagrađivani dubrovački glumac. Kazalište Marina Držića ovih dana će krenuti na ljetnu pauzu, a s radom će započeti od rujna. U Konavlima se proteklih dana održavao zanimljiv festival. Kakav je ritam u kamenu te koliko su teške tehnike suhozidne gradnje, provjerila je i naša ekipa. U sklopu festivala na više lokacija u Konavlima odvijale su se radionice suhozidne gradnje. Ovdje se sad nalazimo na lokaciji Zakrajnica, odnosno u Čilipima. Tu gradimo kućericu koja je nedavno izmještena sa zone zračne luke Dubrovnik. Tu smo je dislocirali i želja nam je evo na jedno vrlo frekventno mjesto, dosta karakteristično po ovom stablu, smjestiti je ispod i kako bi ljudima bila što dostupnija i kako bi u budućnosti mogli saznati nešto više o suhozidnoj gradnji u Konavlima. Festivalske radionice samo su jedan u nizu zanimljivih projekata koji se bave ovim dijelom tradicije. Mi obilazimo Konavle, sva sela, dokumentiramo suhozidnu baštinu, radimo raznorazne ilustracije, također smo jako puno održavali predavanja, što u Konavlima, Dubrovniku, Crnoj Gori, na Učki. Svi zainteresirani imali su priliku naučiti tehnike suhozidne gradnje te se okušati u gradnji kućerice i obnovi podzida. Sama teorija gradnje je poprilično jednostavna, ima par pravila koje se treba držati, ali na kraju se sve svodi na iskustvo i također kvalitetan kamen pomaže. U radionicama su sudjelovali i najmlađi. Izgradili smo tamo zid, sagradimo zid, djeca bojaju, mogu i oni pomoći odraslima. Radili smo kućaricu i ako se zove teže radi s velikim kamenima nego s manjim, zato što je više truda treba u to. Konavle kriju pravo malo bogatstvo međa i kućerica. Ovaj projekt pokazuje svu raskoš tradicionalnih tehnika. U art radionici Lazareti otvorena je izložba Mare Bratoš, Ljubav i život žene. Kroz niz izloženih fotografija Mara Bratoš prikazala je ljudsko tijelo u prirodnom izdanju, u onom koje sve žene prolaze na putu prema majčinstvu, prikazujući tako iskrenost ljudskog i vlastitog tijela u određenom osjetljivom momentu. Kad radim, ne gledam kakav će biti rezultat. Radim dosta onako spontano i bilo mi je lijepo čuti te komentare da je to jako iskreno i jako, rekla bi, autentično, onako kako je, jer moje fotografije nikad se ne uljepšavaju i pokušavam stvarno pokazati tijelo kako je, u ovom slučaju drugo stanje kako je, bez uljepšavanja, ali samim time u toj iskrenosti, autentičnosti i nekom načinu sirovosti se pronalazi ljepota. Bratoš je vlastita stvaranja od samih početaka prikazivala u ciklusima koji su uvijek prikazivali neku intimnu stranu. Bavim se tijelom već 25 godina otkako radim svoje izložbe. Uvijek se bavim tijelom i aktom. Općenito se bavim u ciklusima 10-godišnjeg razmaka da se vidi ta promjena na tijelu. Ova je izložba nastala 2 godine nakon zadnjeg ciklusa, zato jer se dogodila trudnoća, tako da je izostao taj 10-godišnji razmak, ali mislim da to se u cijelu seriju uklapa. Obzirom kako je riječ o nagom ženskom tijelu, potreban je poseban umjetnički pristup. Ipak je tu nekakva, kako bi rekla, osjetljivost teme bila u tome, ali mislim da je iskrenost pomogla da se ne ode u nikakvom krivom smjeru. Otvorenjem izložbe Ljubav i život žene otvoren je i privremeni dom art radionice Lazareti, a suradnja s umjetnicom je postojala i prije. Mi dosta cijenimo i volimo Marin rad i pratimo Marin rad i čim je Mara predložila još prošle godine kad je imala ovu izložbu u Greti, u galeriji Greta u Zagrebu, dogovorili smo se da je onda odmah prebacimo u Dubrovnik čim to bude moguće i kako smo se malo selili, la la la, i evo sad smo konačno se i mi udomili. Svi zainteresirani ovu izložbu u drugoj lađi u Lazaretima mogu pogledati do 13. srpnja. Bilo je to sve u Dnevniku Dubrovačke televizije. Ostanite i dalje uz naš program. Do sutra, srdačan pozdrav!